Dragi devetaši, dobrodošli u video lekciju nastave na daljinu iz predmeta informatika. Današnja lekcija su brojevni sustavi, a to je nešto što je vama već otprije poznato. Trebat će vam bilježnica i olovka, a kasnije možete koristiti znanstveni, odnosno programerski kalkulator koji imate na svojim računalima ili mobilnim uređajima. Brojevni sustavi su pojmovi s kojima ste se vi već susreli u 6. razredu osnovne škole kada ste naučili osnovne značajke dekadskog i binarnog brojevnog sustava. Te značajke ćemo ponoviti, a naučiti ćemo nešto i o oktalnom brojevnom sustavu i heksadekadskom brojevnom sustavu. Za početak ćete u svojoj bilježnici napisati naslov brojevni sustavi i ispod nacrtati tablicu sa 4 stupca i otprilike 17 redaka. Tu tablicu ćemo zajedno ispuniti. Vi možete zaustaviti video i nastaviti kada budete spremni. Dekadski brojevni sustav koriste ljudi u svakodnevnom izražavanju raznih vrijednosti. Naziv mu dolazi od riječi deka, što znači 10. I on koristi 10 različitih znamenki. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Nakon 9 koristi kombinaciju prethodnih znamenki, na primjer 1, 0 za 10, 1, 1 za 11 i tako dalje. Ovo je jedan primjer broja iz dekadskog brojevnog sustava, 1578. U zagradi maloj u indeksu pišemo broj 10 i taj broj nazivamo bazom brojevnog sustava. To je broj koji nam govori koliko različitih znamenki koristi taj sustav i za koliko puta je svaka pozicija veća od prethodne s desna prema lijevo. To bi značilo da ova pozicija ima težinu, odnosno vrijednost jedinici. Ova pozicija ima težinu, odnosno vrijednost desetici, što je 10 puta veće od prethodne. Ova pozicija ima težinu stotice, a to je 10 puta veće od prethodne. I onda idu tisućice, 10.000 i tako dalje. Uglavnom, svaka sljedeća težina je 10 puta veća od prethodne. U našu tablicu, u prvi stupac, ćemo upisati od 0 do 16. Znači, prvih 16 vrijednosti iz dekadskog brojevnog sustava. Ovo također prepišite u svojoj bilježnici, zaustavite video i nastavite kada budete spremni. Računala koriste binarni brojevni sustav. Naziv mu dolazi od bi, što znači 2, i on koristi samo dvije znamenke, 1 i 0. S tim dvijema znamenkama mi označavamo stanje u računalu, odnosno ima li električne energije ili nema li električne energije. Ta dva stanja, 1 i 0, još nazivamo on i off, istina je laž, postoji i ne postoji. Primjer broja iz binarnog brojevnog sustava je 1011. U maloj zagradi u indeksi pišemo 2 i taj broj nazivamo bazom brojevnog sustava. Kao što smo malo prije rekli, baza nam govori koliko je svaka pozicija puta vrijednija ili teža od one prethodne. Ova pozicija ima vrijednost jedinici. Ova pozicija ima vrijednost, odnosno težinu 2, a to je 2 puta veće od prethodne. Ova pozicija ima vrijednost, odnosno težinu 4, a to je opet 2 puta veće od prethodne vrijednosti. Ova pozicija ima vrijednost 8, a to je 2 puta veće od prethodne. Da je ovdje peteroznamenkasti binarni broj, ova znamenka bi imala vrijednost, odnosno težinu 16. Idemo sada ovaj binarni broj prebaciti u dekadski brojevni sustav. Kako? Jednostavno se prisjetimo da broj, odnosno znamenku 1, možemo čitati kao istinito, a znamenku 0 možemo čitati kao laž. One znamenke čija je vrijednost, odnosno koje su istinite, njihovu vrijednost zbrajamo, a one znamenke koje su nam laž,
njihovu vrijednost ignoriramo. U ovom slučaju trebamo zbrojiti težine, odnosno vrijednosti 8, 2 i 1. I dobili smo 11. To ćemo prepisati u našu tablicu. A sljedeći broj koji ćemo prebaciti je broj 9. Kako? Koje od ovih vrijednosti, odnosno težina, trebamo zbrojiti da bi dobili broj 9? Naravno, trebamo zbrojiti 8 i 1. Za te vrijednosti ispod njih pišemo 1, a one vrijednosti koje nam ne trebaju pišemo 0. I dobili smo 1, 0, 0, 1. Sljedeći broj koji ćemo prebaciti je 3. Koje od ovih vrijednosti trebamo zbrojiti da bi dobili broj 3? Naravno, to su 2 i 1. 8 i 4 nam ne trebaju, pa ispod njih pišemo po 0. Znači, one su za nas lažne ili nepostojeće. A 2 i 1 ispod njih pišemo 1, jer su nam one potrebne, one postoje, one su istinite. I pišemo 0, 0, 1, 1. Ostatak stupca ispunite sami. Zaustavite video i ako niste sigurni, koristite znanstveni, odnosno programerski kalkulator sa svojih uređaja. Zadnje polje ćemo malo bolje pojasniti. Sa 4 binarne znamenke smo mogli prevesti brojeve do 15 iz dekadskog brojevnog sustava u binarni brojevni sustav. Za dekadski 16 nam nije dovoljno samo 4 binarnih znamenki, nego moramo uvesti i 5. Ta 5. znamenka i također ima svoju težinu, odnosno vrijednost, i ona je dvostruko veća od one prethodne. To je 8. To znači da je težina sljedeća koja treba biti ovdje broj 16. I onda kažemo da je 16 u dekadskom brojevnom sustavu 1, 0, 0, 0 u binarnom brojevnom sustavu. Odnosno tu koristimo 5 binarnih znamenki. Inače, riječ bit, a to je najmanja količina podatka koju računalo može prikazati pomoću prekidača, dolazi iz engleskog binary digit, a to je binarna znamenka. Oktalni brojevni sustav koristi 8 različitih znamenki, otud i naziv oktalni. Koristi znamenke 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. I nikako se u oktalnom broju ne može naći broj 8 i broj 9. Broj 8 tu samo koristimo kao oznaku bazi brojevnog sustava. I kao i u prethodnim, svaka pozicija ima svoju vrijednost. Ova pozicija ima vrijednost jedinice, ova pozicija ima vrijednost 8, jer je 8 puta veća od prethodne, pa onda ide 64 i tako dalje. Nećemo se zamarati velikim brojevima. U tablicu ćemo upisati od 0 do 7, a onda vi razmislite koju vrijednost, odnosno koje znamenke ovdje trebamo upisati. Vodimo se logikom koju smo imali i u dekadskom brojevnom sustavu. Nakon broja 9 smo koristili kombinacije. Ali ovdje nemamo 8 i 9, nego kombinacije već počinjemo koristiti nakon broja 7. 1, 0, 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7 i onda opet idu sljedeće kombinacije. 2, 0. Sada već možemo usporediti 3 broja. 1, 0, 1, 1 u binarnom brojevnom sustavu je 1, 3 u oktalnom brojevnom sustavu
je 11 u dekadskom brojevnom sustavu. Inače se oktalni brojevni sustav koristi kao međufaza u pretvorbi između binarnog i dekadskog brojevnog sustava. Zadnji brojevni sustav o kojem ćemo pričati danas je heksadekadski brojevni sustav. On koristi 16 različitih znamenki. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ali budući da imamo samo 10 arapskih znamenki, nakon 9 se koriste slova A, B, C, D, E i F. I na taj način smo dobili 16 različitih znamenki. Znači, u ovom slučaju simbole A, B, C, D, E i F koristimo kao neke znamenke. Primjer broja u heksadekadskom brojevnom sustavu je 1, 2, A, F. U zagradi u indeks pišemo 16 i to je baza brojevnog sustava. Što znači, ova pozicija ima vrijednost 1, ova pozicija ima vrijednost 16, pa onda ova ima 256, uvijek znači 16 puta veću nego prethodnu vrijednost. U tablicu upisujemo od 0 do 9 i onda idu A, B, C, D, E i F. A vi razmislite šta ide u ovo ovdje polje. Vodimo se logikom koju smo imali u dekadskom i oktalnom brojevnom sustavu. U ovo polje znači upisujemo prvu moguću kombinaciju, a to je 1, 0. Usporedimo sada redak kao malo prije. 1, 0, 1, 1 u binarnom brojevnom sustavu je 1, 3 u oktalnom brojevnom sustavu, je 11 u dekadskom brojevnom sustavu, a u heksadekadskom je to B. Heksadekadski brojevni sustav se također koristi kao međufaza u pretvorbi između brojevnih sustava, ali se koristi i u označavanju IPv6 adresa, kao i u kodiranju boja u programiranju. Što smo danas naučili? Koja 4 brojevna sustava su nam bitna? Što je to baza brojevnog sustava? Koje su značajke dekadskog, binarnog, oktalnog i heksadekadskog brojevnog sustava? Vi kod kuće malo vježbajte onu tablicu koju smo skupa ispunili. Pokrenite programerski kalkulator, pokrenite start, počnite upisivati kalk, izaberete aplikaciju kalkulator, u postavkama izaberete programerski ili ako imate možda stariji inačicu Windowsa, onda znanstveni kalkulator i upisujete različite dekadske vrijednosti, kao na primjer, evo ja, 13. I onda saznajem da je 13 u heksadekadskom brojevnom sustavu D, u oktalnom 1,5, a u binarnom 1,1,0,1. Ovdje možete isprobavati neke puno veće brojeve i gledati kako oni izgledaju u sva 4 brojevna sustava. To bi bilo sve za danas. U sljedećoj lekciji ćemo se baviti pretvorbom između brojevnih sustava, ali bez korištenja kalkulatora. Hvala na pažnji.